U vijestima u 7 večeras gledajte. Incident na komemoraciji u Jasenovcu. Dvojica muškaraca razvila zastavu HOS s pozdravom "Za dom spremni". Industrija mlijeka i mliječnih proizvoda bilježi rekordan suficit u vanjsko-trgovinskoj razmjeni, no i dalje izvozimo jeftino, a uvozimo skupo. Samir Glinac iz Brčkog proizvodi bilijarske stolove. Mladima u ovom gradu umjesto odlaska nudi se mogućnost da budu aktivni. Nevena Ključanin, djevojka s državljanstvom Hrvatske i Novog Zelanda, svoju budućnost vidi samo u Bosni i Hercegovini. Iz svijeta više od 50 osoba poginulo u samoubilačkom napadu u Kabulu. Odgovornost za napad preuzeo ISIL. Naš izbor je istina. Neka vaš budu vijesti u 7.